Živite dugi niz godina u Švicarskoj. Što možemo očekivati? Hoće li velik broj Hrvata sada pohrliti u tu zemlju? Pa sada ovog trenutka baš i neće jer dolazi turistička sezona koja je vrlo atraktivna u Hrvatskoj i ne zaboravimo da se u Hrvatskoj ipak puno manje radi. U Švicarskoj je glavna mantra zemlje red, rad i disciplina. Bilo šta napravite kažnjeni ste i radi se 44 sata tjedno i sve je jako regulirano. Dakle, to je zemlja koja našem mediteranskom temperamentu, a i ostacima boljševizma nije ugodna jer je vrlo tvrda. Naravno, ono koji se uspije uklopiti u sustav, njemu je ugodna i 100.000 Hrvata koji su u Švicarskoj su vrlo prosperitetni. To znam jer sam predsjednik Hrvatskog svjetskog kongresa za Švicarsku i Alma Mater Croatica za Švicarsku i 30 godina sam upoznao sve naše hrvatske Švicarce i švicarske Hrvate. Međutim, naši stvarno imaju mjesta od pomoćnika na žičarama ili recimo u turizmu do sveučilišnih profesora gdje imamo najjaču inozemnu znanstvenu zajednicu u Lozani gdje sam profesor. Vaša posljednja kolumna upravo govori o tome kako od Hrvatske napraviti perspektivnu zemlju iz koje se mladi neće iseljavati. Po kojem modelu? Vrlo jednostavno, pojednostavljeno govoreći, rehipnotizacija ili ako ćete lustracija duha i uma. Nama je zemlja fundamentalno i dalje u boljševičkom mentalnom sklopu i još uvijek ima neki divlji faraonizam, a Švicarska je uvijek primjer gdje sanirate socijalu i dozvolite izvrsnima da se razmašu, kao i u Kaliforniji. U Kaliforniji je 20 milijuna ljudi, 19 milijuna su uglavnom ljudi koji se bave vrtovima i infrastrukturom, ali onih milion rade 10 najboljih kompanija na svijetu. To se u Hrvatskoj može, jer kao što ste čuli, čak prošle godine naši genijalci su radili izvanredan izvoz, recimo u informatičkim segmentima. Mi ulazimo u postindustrijsko dobu. U postindustrijskom dobu više nisu regeneracije željezare Sisak bitne. Uz totalno poštovanje za Sisak i željezaru. U postindustrijskom dobu najvažniji uređaj, a imate ga svi. Ja sam provjerio čak u Hrvatskoj više od 3/4 pučana ima pametni telefončak. To je najvažniji uređaj momentalno na svijetu. Ima ga više od 3/4 planeta. Međutim, nama je duh zagađen. Ponavljam da u hrvatskim školama takozvani spolni odgoj je baziran na pedofiliji. To je uvežano izvana. Pa nisam ja nekakvi vrlo ortodoksni katolik radi samo katolicizma, moja vlastita djeca, mi smo to živjeli u Švicarskoj. Mi se moramo ograditi od tih tvrdnji jer ne možemo... Lako što se možemo ograditi, ali gledajte, to vam se dešava sa mladim studentima koji meni dođu na studij fizike. To nam se dešava svaki put u svakoj djelatnosti. Kad vam ljudi nisu normalno postavljeni da vam bude slobodan u kreaciji, onda vi ne možete regenerirati zemlju. Ova zemlja je konstipirana i prema tome ideja da svaki dan imate prije dnevnika 10 minuta znalce, ne samo mene, naše dokazane znalce iz svijeta, imate i drugih mojih kolega koji će objasniti narodu kako se može stvarati, kreirati i napraviti bolje. Vi tvrdite da je naše školstvo potpuno promašeno jer školujemo ljude za zanimanja u industriji koja više uopće ne postoje. Jedan dio industrializacije će biti i nek bude. Dapače, naravno, prehrambeni tehnološki i biomedicinski, o to možemo potom razgovarati. Ja sad upravo idem s nekim ministrima razgovarati koji segmenti će biti atraktivni. I ono što sam ja rekao i ponavljam, Europska unija i sve druge susjedne zemlje su snimile u Hrvatskoj do zadnjeg dosjea. Kad smo ušli u Europsku uniju, nije bila bitna samo Švicarska. Ja već 3 godine na tome radim svaki dan. Svaki djelatnik, znalac u Hrvatskoj koji nešto znači je snimljen. Ako vi mislite da moji kolege su Ruđer Bošković iz Afera ili bilo kog sveučilišnog centra u Zagrebu i Hrvatskoj, ne postoji dosje Europske unije, postoji. Također takozvane obavještajne službe, da ne mistificiramo. Svi sve znaju, danas je sve snimljeno. Apsolutno sve. Banke znaju točno šta ja radim, šta radite vi, fiskalno i tako dalje. Recimo Švicarska je u tome jako tvrda zemlja. Hrvatska, nisam siguran. Još uvijek se ne zna ko je postavio svastiku. Ja znam gdje mi je svaki kvanton u laboratoriju i šta mi se dešava sa svakim studentom, a mi ne znamo ko je napravio 40 metara svastiku u Splitu. Dakle, mi imamo vrlo ozbiljne restrukturacije u zemlji, ali nada svega duh nacije. Gledajte, čak i katolička crkva, ako smo mi 85% katolici, ovdje mora biti raj. Prema tome imamo vrlo ozbiljne strukturalne probleme duha nacija, mentaliteta. Mentalitet nacije je usporen. A Švicarska je primjer zemlja koja je relativno kompatibilna s nama, poput kao Austrije i Njemačke, koja upravo ta rješenja zna napraviti. Red, rad i disciplina i daje znalcima da vode naciju. A nekad kad se desi problem, on se sanira i socijala, naglašam, u Švicarskoj, god je kapitalistička zemlja, socijala je sanirana. Ja 30 godina živim u zemlji gdje nije bilo jednog jedinog štrajka. Mislite li da se nacija može ovako kakva je promijeniti? Može, dapače, može iz jednostavnog razloga što također, kao što svi znate, to su činjenice ove zemlje. Prvo, mi imamo više nekretnina
nego pučana. To je što je vrlo rijetko u ovoj zemlji. Imamo više mjesta u visokom obrazovanju nego što rađamo djece. Mi u ovoj zemlji, što je vrlo specifično, imamo jako puno telefona i u stvari živimo realno iznad svojih nemogućnosti. Gledajte, Zagrebom se ne može voziti ljudi, pa budimo realni. Ne? A imamo najelitnije autoceste Europe koje su realno prazne. Dakle, mi nesuvislo gospodarimo našim resursima. I kad govorim da znalci govore svaki dan, to nije zašto se mi hoćemo praviti važni, nego hoćemo pokazati da se ovu zemlju može voditi fenomenalno, kao jednu zdravu zemlju gdje će biti zdravi resursi ishrane. Voda je apsolutno nulti prioritet nacije, jer voda je bitna za ljudski organizam. I umjesto da radimo turizam, radimo regeneracijski centar biomedicine za cijelu Europu. Europa je treće doba. Većina Europljana danas je iznad 50-55 godina. Oni obožavaju Hrvatsku, ali ne turističku Hrvatsku 3 mjeseca. Ne ići za Zrčece plesat. Oni svi hoće doći k nama. Mi imamo centra od Daruvara do Istarskih Toplica, od Krapinskih Toplica do Korčule, gdje će se inozemci regenerirati. Oni će bez problema plaćati od 100 do 500 eura na noć. Naša medicinska struka je izvanredna, naša biomedicinski pristup je fenomenalan, mi imamo krasne biljke, samo pogledajte što se čak po Zagrebu prodaje, mi smo u stanju regenerirati kompletnu Europu. Pa dobro, stomatolozi su to već prepoznali. Jesu, ali i stomatolozi, budući da imam divne prijatelje, prepoznaju nove tehnologije ozona, do matičnih stanica, pazite, to iza zavoja. Niko ni ne zna, ni kod vas, da mi imamo konferenciju u 6. mjesecu gdje dolaze najelitniji ljudi iz svijeta u Dubrovnik, 4. do 11. u Cavtat. Ljudi, mi imamo sve, od matičnih stanica do telomera, gdje se ljudi pomlađuju. Hrvatska može, baš što se mala, i većina pučana su, prostite na izrazu, ali stvarno su treće doba. Prema tome, pustimo, ali mladi su genijalci, plus uvezemo nešto genijalaca iz svijeta, kao što učina Kalifornija, i mi smo u stanju raditi tvrtke koje će premašiti Google i drugo. Ja sam o tome napisao prije 20 godina, imate moje članke, dao sam na Vladu. Nikad nije takozvana fulita ništa napravila. Koja je fulita? Lažna elita. I zato sam sada tu u ime Europske unije i Švicarske da udaram šakom po stolu i ministrima i vladi i svim živim, uključujući oporbu, kažem, ljudi, ovo se može bolje posložiti. I garantiram se kao hrvatski građani da se Hrvatska može bolje posložiti. Kako surađujete sa vladom? Sa svima surađujem i to ne od jučer. Mi nismo to govorili u medijima, jer to što su nam mediji često zločesti. I čim se ja pojavim u mediju, onda kaže Pavuna je ovo, Pavuna ona. Nije ni istina. Ja jedino što imam manu sa stajališta naših novinara, sam ja Hrvat i katolik. Jer sam ja hvaljen Isus i Marija. Pa ćete dozvoliti, oni pravo. Pa američki predsjednici kandidati se dragom Bogu mole. Na koncu imate kod Obame doručak na kom su bili Josipović i Pupovac među njima. Gledajte, to je normalno na zapadu. U Švicarskoj je isto normalno biti vjernik. Ja ne znam zašto. Ustav je ime dragog Boga svemogućega. Jedina zemlja gdje pita zašto sam vjernik je Hrvatska. A to je normalno. Idemo dalje. Znanje. Pa ako ja nisam bonificiran, pročitajte moj dosje, čak ako ste mi neprijatelji. Pa ja sam s 29 godina predavao na Harvardu i u Cambridgeu. Moje uređaje na diljem svijeta. Projekti su mi toliko bonificirani da se ne moram praviti važan. To se u Hrvatskoj može, jer ja otvoreno kažem, Hrvatska vrvi genijalcima. Ja vam dam časnu riječ, dragi gledatelji, da u Hrvatskoj imate ove sekunde 100 briljantnih svjetskih stručnjaka. Garantiram da imamo barem dvojicu tipa Tesle. Oni su totalno neprepoznati. Ja sam sad rekao na Lider konferenciji, zašto mi nemamo platformu za poduzetnike? Kao u Švicarskoj, besplatno. Imaćete ured sa 5 ljudi, jedan za prepoznat projekt, jedan za pravni dio, jedan za financijski dio, jedan za savjetništvo dodatno i onaj 5. šta već da treba. Jedan mora biti u Splitu, jedan u Osijeku, jedan u Rijeci, jedan u Zagrebu. Besplatno. To u Švicarskoj postoji. I onda će nam se poduzetnici regenerirati. A ne da piše jednom Pavuni, Pavune, možeš mi pomoći plasirati ovo, pa nisam ja država. Kad smo već kod toga, kako gledate na aktualnu političku situaciju? Tvrdite da nam političari nisu suvereni. Apsolutno nisu suvereni i to otvoreno kažem, ako to niste shvatili, niste ništa shvatili. I ne samo ovi sad, nego od prije. Nas i dalje, ja ću jako pojednostavno, ja se ispričavam i državi i državnim dužnosnicima i puku i vama novinarima. Gledajte, mi smo i dalje u oblaku takozvane Britanske imperije MI6. Kad je 1943. godine masonska loža iz Londona, i to su mi Srbi rekli iz Akademije Srpske, tako da znate, da ovo nije informacija, bez veze potvrdi su i Rusi. Dogovoreno je bilo s Titom i kad je bilo kog će izabrati Tita, ili Pavelića ili Dražu Mihajlovića, provjerite dokumente. Ti dokumenti postoje. Zašto naši povjesničari iskopaju ozbiljne dokumente? Kad se 1943. godine nakon pada Italije išlo pregovarati sa Londonom. Ja sam bio i na Jalti. Sad fizičari se moraju s tim baviti. Ljudi, provjerite dosje ove zemlje. Ova zemlja i dalje u određenom britansko-američkom oblaku i kad se pojavi nekakvi fić-firić savjetnik iz Amerike i kaže našoj predsjednici i predsjedniku vlade morate osuditi ove one, onda se mora zašutiti o hudoj jami. Huda jama je najgori zločin kad postoji. Zločin je zločin, uopće ne zanima čiji. Mi moramo praviti lustraciju duha u ovoj zemlji. Prema tome, sva istina izađe na vidjelo. Ja nisam rekao lijevi i desne, rekao sam također na Liderovom skupu. Ja ne znam ili nogometaš bio na ispovjedi pričasti, ali mora zabijati golove. Tako Pavuna mora zabijati golove u svojoj struci. Tako vi morate u vašoj struci zabijati golove. A ovu
takozvanu prošlost koja je grozna i sve nas boli, moramo očistiti. A očistiti se ne može bolje nego istina na vidjelo. Što prije, i nemojte reći da se ne može u doba kad svaki telefon sve snimi, zato to rade obavještajne službe. I vjerujte mi, kad me nekad prisluškuju u Zagrebu, meni obavještajne službe iz Berna jave, prisluškujte iz MUP-a. Ne znam zašto. To se sve može danas elektronski napraviti, ali ključ regeneracije nacije nije premijer, nije ni oporba. Sve jedno kao oporbi. Ključ regeneracije nacije je Hrvatska televizija, jer unatoč tome što je već 60% na internetu, dok Hrvatska televizija svaki dan ne objasni Hrvatu, ti si suveren čovjek, jer nemam ja ništa protiv naše subraće od Slovenije do Makedonije. Sve ih volim kao što volim i Mađare i Italijane. Ljudi, ali nemojte se zezati, mi se računamo kao Hrvatska. Davor Pavuna je Hrvat, Davor por favor. I vi ne možete više se ponašati nesuvereno. Europska unija je konglomeracija naroda. Ali to je stvar mentalnog sklopa ili... Apsolutno, potpuno ste u pravu mentalnog sklopa. Pa nije Kalifornija bolja. Sad sam bio s gospođicom Majić, koja je kod Obame pokazala svoje medvjediće. Pa nije gospođica Majić fenomenalna u Americi, a lošija u Hrvatskoj. Ja vam garantiram da imate takvih ljudi u Hrvatskoj da bi im se svi po svijetu divili. Mi moramo omogućiti najgenijalnijima našima u Hrvatskoj da se tu realiziraju. A ne da nam igraju i Rakitić i Modrić u Španjolskoj ligi, privremeno u redu, to je nogomet, to je specijalna stvar, mi u znanosti to možemo napraviti. Fer ima genijalce, pitajte gospođu Gordanu Kovačević, ja vam precizno govori imena. Erikson Tesla je morao cijelu strategiju promijeniti, su toliko briljantni mladi ljudi u Hrvatskoj. Na 40.000 koje mi rađamo godišnje, 10.000 srednjoškolaca, 2.000 su izvrsni, 200 su fenomenalni, 20 totalni genijalci, možete i odmah slati od Stanforda do Harvarda, to se dešava, jer sam bio u 5. i 15. gimnaziji, a 2 su godišnje Tesle. Kako mi to vodimo u ovoj zemlji? A kako ih plaćamo? Dovoljno dobro ako se dogovorimo. Evo vidite, sada mi je doministar znanosti ukinuo režim koji smo dogovorili sa prijašnjom vladom, gdje je Europska unija upravo financirala ove. Jer smo htjeli napraviti za povratnike iz inozemstva u Hrvatsku, najbriljantnije, koje znamo izabrati, i to bi Švicarci birali, a ne Hrvati. Švicarci bi birali. To je novost, tako da ne bude nikakve korupcije. Bila bi ovdje, trebali smo dobiti 18-20 milijuna, sad moram s ministrima pregovarati da se taj budžet vrati. I zato idem sad razgovarati s ministrima. Mi znamo i možemo, garantiram, krvlju nek nacija čuje. Mi znamo regenerirati ovu naciju, ali nam treba televizija redom, ne samo meni, da ne mislite da je to Pavuna. Imate brdo ljudi, ja znam sva imena. I ti ljudi koji znaju voditi zemlju, to je dovoljno. I ne treba 50% nacija se vodi zemlja. 3% je umreženih je dovoljno. Uglavnom inženjeri, jer inženjeri transformiraju ideje u akcije i novac. Ovdje su bili neki inženjeri. Ovo se radi u Kini, znate gdje je u Chengdu? Koji je Hrvat držao predavanje u Chengdu? Davor Pavuna. Provjerite. Chengdu je 14 milijuna ljudi, imate direktni let San Francisco Chengdu, imate direktni let Helsinki Chengdu. Tamo se ovo radi. Ali ideja i stvar je napravljena u Kaliforniji. Dakle, vaša ideja je da se 10 minuta televizijskog prostora da istinskim znalcima i svjetskim događajima. Redovno svaki dan. Tako se nacija dehipnotizira. Nemojte me krivo shvatiti. Ja nemam ništa protiv jednog hrvatskog novinara, bez obzira orijentacije. Ti ljudi, ja ih puno upoznam, oni rade časno svoj posao, ali oni nisu ni svjesni. Ja vam neću reći, oni nisu ni svijesti koliko su... Kad vi dođete iz jednog otvorenog zapada, evo je jedan šok za hrvatske pučane. Kako je moguće da ja kao fizičar na odjelu za fiziku imam šefa fizike koji je vjernik, dekan je vjernik i mi sa 28 godina za okruglim stolom u mom uredu molimo Isusu Kristu. Pa će reći, pa to je luđak, tipa luđak. Pa nisam uopće luđak, ja sam fizičar, profesionalni fizičar. Prema tome, u Švicarskoj je sve moguće, u Kaliforniji je sve moguće. U Hrvatskoj čim nešto napravite, osuđuju vas. Ne smijemo ljudi to. Mi moramo, kao što piše na mojoj Facebook stranici, moramo podržavati svakog čovjeka, pogotovo predispozicije, dok ne uspije. A mi čim neko uspije, odmah mu tražimo mane. Odmah, evo, kako se zove mali gospodin Rimac, ja ne znam što mu nisu tražili. Pa ljudi, on je morao realizirati izvanredne automobile da bi prošao na svjetskom tržištu, uopće da bi ga podržali. Takvih ja vam garantiram, evo ove sekunde ih imam u telefonu 10. Jutros mi se jedan javio gospodin, javili su mi iz Sabora, ima totalnu novu energetiku. Zove se Nigel Cooper, ne? U Hrvatskoj živi, inače drugog državljanstva, imate ih puno. Mi to potpuno možemo praviti, ali mi moramo imati centre regeneracije nacije i drugo, najvažnije, gledajte, nije nikakva tajna. Sve nas u inozemstvu, a ima nas 35 zemalja svijeta, nas smatraju ustašama. U 2016. godina ustašama. Pa po čemu su moja deca ustaše? Zbog čega ste stekli takav dojam? Pa zato što vlada nije nikad napravila nešto što sam pisao prije 20 godina. Moj koncept Hrvatske je planetarna Hrvatska. Planetarna. Jer imate na telefonu sve te ljude iste sekunde. Vi napišete
jednu poruku kroz Hrvatski svjetski kongres, kojeg sam predsjednik za Švicarsku, a znam i sve živo planetarno, jednu poruku, ona ide nekoliko milijuna adresa. Od Australije do, evo, ako ćete Argentina, čak će vam prevesti na španjolski, ovi će moji prevesti na francuski. Vi imate biznis koga nikad komora nije napravila. Jer Hrvatska komora je tamo ubijala nosoroge po Africi, umjesto da napravi infrastrukturu u zemlji. Mi nemamo tu infrastrukturu, Hrvati će napraviti. Imate sada, Marin Sopta organizira kongres iseljenika tu u Zagrebu i bit će u stvari u Šibeniku, jel? Onaj glavni. I tu se ljudi nađu i onda te mrežu. Ko ima tu mrežu? Ima Izraelci. Ali se ne treba stidjeti kopirati Izraelce. Izrael je primjer male zemlje koja je fantastično napravila mrežu i funkcionira. I funkcionira savršeno. U Tel Avivu nijedan atentat nikad nije uspio. To znači da Židovi znaju poraditi. I takve ja ljude cijenim i volim. Švicarci znaju raditi, Izraelci znaju raditi, Norvežani znaju raditi. Europska unija kaže mi znamo raditi, vi Hrvati niste dovoljno dobri. Europska unija meni rekla kao Švicarska, pa Vuna odi pomogne. Ja više nemam nastave studentima. Zašto? Da pomognem vlastitoj domovini Hrvatskoj. Jer ja sam Hrvat. To znači da služim naciji. A to što sam radio vani, to sam učio igrati kao što ovi nogometaši. Tak treba. Kako komentirate stanje u medijima u Hrvatskoj? Gledajte, ja najiskrenije. Vi imate previše ljudi sa krivim mentalnim sklopom. Vidite, ovog mentalnog sklopa vi nemate. Ja bi se ubio da bi vam mogao imati 3 novinara u Hrvatskoj koji su prošli ovu genezu koju sam prošao ja po svijetu, pa znaju o čemu govorim. Ne? Dakle, slobodan duh. Čovjek koji je otišao u svijet sa gitarom i jednim koferom, a danas ne znam kojoj zemlji nisam savjetnik, ne smijem vam ni reći. Recimo, među inima, to niko ni ne zna, Koreja, kad niste ni znali, pa ja sam bio u laboratorijima Samsunga i LG-a i tako dalje. U 90. godina prošlog stoljeća. Sve ovo što danas govori sam ona čak objavio, nisu htjeli realizirati. Sabotaža se desila takozvane elite. Jer su mogli dovoljno partitokrati vući iz sustava, a to nije nikakva tajna. Pa meni vaš vozač kad me vozi do ovdje kaže pa Vuna, pa ovdje je siva ekonomija možda preko 50%, a bivši premijer mi je rekao da je 30% sigurno. Prema tome mi moramo biti realni ljudi. Ova zemlja je apsolutni raj. Ja vam garantiram, kad napravimo ilustraciju duha, zato sam i ovdje, mi ćemo za pola generacije ovdje zaživjeti. Ili nas neće biti, jer drugačije ne ide. Ovo što radimo je autosabotaža cijele nacije. Događa se evo i kod nas primjerice da ljudi voze skupocjene automobile, a plaćaju osnovna davanja. Danas sam saznao, nisam znao, neko je objavio, da navodno na recimo 20 ministara, 14 ministara ima recimo takve kredite, to je nezamislivo, imaju vjerojatno i ovi drugi. Dakle, nama ljudi uzimaju kredite. Čak je bivši ministar znanosti Vedran Mornar rekao nama je financijska pismenost jako loša. To su mi rekli i drugi ljudi. Mi moramo naučiti naciju kako se ponašati, da kažemo, u kapitalizmu. Jel? I moramo čak i vladi, ja pokušavam objasniti, da je Hrvatska užasno socijalna zemlja. Vi ne možete šta god radili, mladi gospodin Marić, ministar financija, mora shvatiti šta god on radio sa premijerom, 5 milijardi će koštati socijala u Hrvatskoj. Mi ne možemo regenerirati Hrvatsku, ponavljam, na Željezari Sisak. Uz totalno poštovanje Željezaru Sisak. Je li to taj kreativno-akcijski duh o kojem govorite? Da, i dokaz da sam u pravu je da vidite, samo pogledajte podatke za prošlu godinu za takozvani informacijski sektor. Dakle, mladi genijalci tipa Fer ili Ruđer i tako dalje naprave program, oni su izvoznici ljudi. Oni su izvoznici. Drugo, nemojmo biti naivni. Pa naša voda među 4 najbolje vode na svijetu. A kupujemo flaširanu. Ali ona je bitna. Ona je bitna za bioregeneraciju. Onda dalje. Tih toplica, pa provjerite, nezavisno od mene. Pa bio sam kod gradonačelnika Daruvara. Tamo je centar. Imate prednih. Naši medicinari, možemo ih kritizirati, ali naša medicina je ipak jako, jako dobra. Braća Turina su obojice bili profesori u Cirihu, operirali su onoga slavnog liječnika iza srce. Prema tome mi imamo genijalce u svim područjima. Medicinski fakultet je uvijek dovoljno dobar. Plus kad dodate sve ovo drugo, a znate imamo jako dobro molekularnu biologiju, genijalce s Ruđera, čak u vrhunskoj fizici za čestice, čuda imamo, čuda. Te ljude treba mobilizirati. I za to sam, ponavljam, rekao. Od školstva, i vidjet ću i Bogu hvala i ministra, od školstva, nisam vama krivo rekao i slučajno o spolnom odgoju. Reći vam zbog čega. Desilo se moje djeci u Švicarskoj, da ne bi se rekli samo u Hrvatskoj. Nije problem spolni odgoj samo u Hrvatskoj. Ja sam živio u Engleskoj kada je onaj Jimmy Savile radio pedofiliju, a pravio se skuplja donacije za sirotinju britansku. Ako se ne sjećate, provjerite u Britaniji. Ljudi, nama se dešava seksualna sabotaža, ja to otvoreno kažem. I odgoj djece kroz škole nije najviše. Meni su vlastite djeca. I sada čujete do kraja najgore stvar. Ne samo moja. Ja imam prijatelje koji su bili čak u komunističkoj partiji, koji su u Ameriku napravili ludnicu. Na koncu imaju kćer koja je briljantni profesor i šta radi? Pravi umjetno osjemenjivanje svojeg kakvom spermom. I znate što se dešava? Nema muža, jel da? Krasno. A ko onda igra ulogu muža? Njen otac.
Zar mislite da je zabavno biti briljantna profesorica s 45 godina gdje ti tata mora igrati ulogu muža i mama te i dalje dadilja? Pa to je talijanski sistem Mamone. Ljudi, nisam ja slučajno tradicionalista. Ja želim jedno jednostavno normalno društvo, a poštujem sve živo i želim sve to živo. A Hrvatska to može. Hrvatska je jako dobra zemlja. Sjetite se kad je bila ona mala curica pa smo davali donacije, sjećate se. Idemo dalje, za vrijeme rata, kod nas je bilo oko 1 milijun izbjeglica iz Bosne i Hercegovine. Pa za naša subraća islamci se toga više ne sjećaju? Pa sva islamska braća su živjela, pa ja znam u Rovinju gdje imam stan, bili su i tamo ljudi, mi smo bili divni. Kad je bila ova kriza, sada, koje može doći ponovo, imigranata, može reći ko šta hoće. Bilo je problema. Ljudi, mi smo se divno ponijeli. To su čak i susjedi rekli. Dakle, ja garantiram da je ovo dobra zemlja, a da vam dokažem da je. Gdje imamo dobar mentalitet? Jeste čuli kako naši ljudi pjevaju? Kad ste čuli nešto išta ljepše nego kada naši ljudi sjednu i zapjevaju? Imate ovu vašu emisiju, evo na vašoj televiziji pohvalim kako se zove Diljem Hrvatske, zar nije? Gospodine Pauna, hvala vam, ovdje moramo stati.